Prijatelji, pozdravljam vas! U današnjem videu istražujemo fascinantni svijet sadnje u januaru. Iako se možda čini da je zima vrijeme mirovanja za vrt, otkrićemo koje biljke možete posaditi već sada kako biste unaprijedili svoje poljoprivredne planove. Bez čekanja započnemo ovu zimsku avanturu u vrtu. U januaru vrt postaje pozornica za prvu scenu poljoprivrednog čuda u godini. Ova sezona otvara vrata za hrabre poljoprivrednike koji žele prkositi zimskim izazovima i unaprijediti svoje vrtove sa iznenađujuće raznovrsnim usjevima. Zajedno ćemo otkriti koje biljke čine prve korake ka proljeću u zimskom pejzažu vrtlarstva. Iako je januar hladan mjesec, postoje određene biljke koje s uspjehom možete posaditi. Zimske usjeve poput špinata, blitve, kelja i salate mogu se sijati u ovo doba godine. Da biste olakšali rast zimskih biljaka, koristite pokrivače kao što su plastenici, staklenici ili pokrivači od agrotekstila. Oni će održavati toplotu i štititi vaše biljke od hladnih temperatura. Neki ratarski usjevi poput bijelog luka i špargle mogu se posaditi direktno u zemlju ispod snježnog pokrivača. Ovo će pružiti prirodnu zaštitu od niskih temperatura. Pored zimskih usjeva razmotrite i sadnju začinskog bilja poput ruzmarina i majčine dušice koje mogu dobro podnositi niske temperature. Prilagodite izbor biljaka lokalnim uslovima. Proučite klimatske podatke i preporuke za vaše područje kako biste bili sigurni da birate biljke koje su otporne na zimske uslove. To je to za današnji video o biljkama koje možete posaditi u januaru. Ako vam se svidjelo, ne zaboravite kliknuti na dugme za like, pretplatiti se na naš kanal i dijeliti svoje komentare ispod. Hvala vam na gledanju, srećno sa sadnjom i vidimo se u sljedećem videu.